života od srednjeg vijeka do obrambenosti Domovinskog rata 92-95. godine. Ali postoje druga mjesta i druge prilike gdje možemo, trebamo i moramo govoriti o našoj postoji i iz toga uzmati pomoć. Jedno od takvih mjesta je ovaj memorialni prostor. U priči o vojničkoj časti i hrabrosti bosanskog... Da te volim, duša zna, draga moja BiH, ispod BiH gradova kuće Bosna i Neretva. Ura Drinu doziva preko vječnih planina. Tu su naša ognjišta, stoput krvju plaćena, stoput krvju plaćena.